Cijene gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, obitelji poginulih hrvatskih vitezova, lijep pozdrav, poštovanje. Evo nas u 123. emisiji na prvoj crti obrane jedine nam domovine Hrvatske. Nakon uspjeha akcije Masenica, četnici su kao odmazdu za uspjehe hrvatske vojske i vlastite žrtve iz ružičaste sezone okupirajuće protjerali snage UNPROFOR-a i zauzeli područje do Aleviće kule s branom Peruća, te aktivirali puno ranije postavljeni eksploziv u samo tijelo brane i tako najavili ono što je Mladić prijetio već mjesecima, godinama, da će dignuti branu u zrak, a što bi to i kakve posljedice donijelo, večeras će nam pojasniti čovjek koji je bio tada, recimo to tako, časnik za vezu, glavni pregovarač naše hrvatske strane, ovlašten od predsjednika Republike i kriznog stožera, brigadir Hrvatske vojske, aktivni brigadir Hrvatske vojske, danas pripadnik Hrvatske ratne mornarice, a on je Vlatko Bandalo, inače ratni pripadnik 126. brigade Hrvatske vojske. Brigadiru, dobro večer, poštovanje. Evo, nakon kratkog uvoda, želim vam dobrodošlicu u studiju televizije Jadan i hvala vam od srca što ste se odazvali, što ste večeras s nama, što ćemo u narednih pola sata pričati isključivo o brani Peruća. Dobra večer vama, dobra večer svim gledateljima televizije Jadran. Veliko mi je zadovoljstvo da mogu još jednom biti ovdje, da mogu svjedočiti vaše napore i težnju da na najbolji način dostojanstveno i odgovorno govorite o pitanjima koja su bitno odredila sudbinu Hrvatske države, a to je Domovinski rat na koji sam ponosan i na koji svi moji suborci su itekako ponosni, pa i danas je lijepo gledati vas kako o toj temi razgovarate nepristrano, odgovorno, korektno i dostojanstveno. Na ulasku u studio, brigado, rekli ste da vas ovo ime emisije, ove crno-bijele kockice stilizirane, vraćaju na te dane 90. Ba, vaša emisija zove se Prva crta i mene veseli da sam uvijek na prvoj crti. I poseban pozdrav svim onima koji znaju što je to Prva crta i koji se nisu libili ni sebe ni života da bi tom crtom osigurali sve crte iza da funkcioniraju, a sve iza prve crte je Hrvatska i zato je Hrvatska živjela na prvoj crti. Brigadiru, sad predlažem da pogledamo kratak prilog što smo ga snimili ove godine na obilježavanju 24. po redu akcije Peruća, pa se odmah nakon 4-minutnog priloga vraćamo ovdje u studiju. Sjećanje na taj važan događaj iz Domovinskog rata upriličeno kod spomen obilježa poginulog Anti Buljanu u organizaciji Udruge veterana 126. brigade Hrvatske vojske, gdje su se okupili članovi njegove obitelji, veterani 126. brigade, članovi udruga proisteklih iz Domovinskog rata i izaslanstva županije, općine Hrvace i grada Sinja, djelatnici HEP-a te mještani naselja oko Peruće. Na spomen obilježe poginulog Ante Buljana vijence su položili članovi njegove obitelji, predstavnici Udruge 126. brigade i ostalih udruga proisteklih iz Domovinskog rata i izaslanstva županije Splitsko-dalmatinske, općine Hrvace i grada Sinja, gradski odbor HDZ-a Sinje, mladež HDZ-a te općine Hrvace. Okupljenima se u ime organizatora obratio tajnik udruge 126. brigade i sam sudionik akcije Filip Ratković. Prema procjenama, 30 tona TNT-a bilo je upotrebljeno u rušenje brane na nekoliko mjesta, a sama kruna brane srećom je izdržala. Zahvaljujući žurnoj akciji hrvatskih branitelja, djelatnici HEP-a i civila koji su sanirali pukotine na brane, nije došlo do prave katastrofe. Neprijatelj koji se nalazio na području Svile i do Dinare akcijom hrvatskih postrojbi odbačen je dalje od same brane, pa je tako stvoren čisti prostor od 10 km od same brane Peruća, kazao je među ostalim Ratković, te dodao. Akcija rušenja brane, ona je donijeta, i to je svima poznato, sa najvišeg političkog vrha u Beogradu. General štaba vojske Jugoslavije dao je zapovjed tada ministru obrane SAO Krajine Stojanu Španoviću i Milanu Babiću, a usuglašena je sa komandantom pogranične jedinice milicije Borislavom Đukićem. Ovo ćete ime još čuti jer je sad jako aktuelno. A omjer ljudskih snaga u tom prostoru je bio 1:3. Znači, jedan, nažalost, za naše snage, pročitat ćemo i one koji su sudjelovali u akciji, a 3 se odnosio na snage četnika koji su ovdje bili. Tu uglavnom bila jedna jedinica koja se nazivala Prva lička brigada. Bilo ih je po proračunu negdje oko 1500. Kako su se ponijeli, kakvi su bili, to nije ni vrijedno spomena. U izvedbi akcije koja se odnosila, naravno ona nije vojnički na takav način bila borbeno poznata, ali s obzirom na namjere i ono sve što se dogodilo poslije toga je svakako imala veliki značaj.
Ratković je okupljenima prenio i pozdrave zapovjednika akcije pukovnika u miru Zdravka Škarpe i saborskog zastupnika Mira Bulja, koji zbog službenih spečenstva nisu mogli nazočiti u ovoj svečanosti, koje su uz ostale nazočili prvi zapovjednik 126. brigade generalu Miru Veselko Gabričević, načelnik Hrvaca Dinko Bošnjak, a u ime grada Sinja Kresina Križanac i Zlatko Ujgr, u ime županije Splitsko-dalmatinske Damir Gabrić, privremeni pročelnik upravnog odjela zajedničkih poslova. Nazoče su u kratkim govorima pozdravili načelnik općine Hrvace, to u ime županije Damir Gabrić, i jedan i drugi su odali počast svim poginulim hrvatskim braniteljima te istaknuli kako su oni najzaslužniji za današnju slobodu koju baštinimo. Danas kad svijet slavi, odnosno obilježava žrtve genocida, žrtve holokausta, Splitsko-dalmatinska županija slavi one koji su upravo spriječili da se u našoj županiji ne dogodi jedan veliki genocid, oni koji su oslobađanjem ove brane oslobodili jedan možda i najvažniji resurs ove županije, a samim tim spriječili genocid koji se spremao nizvodno niz rijeku u predjelu Cetinske krajine i grada Omiša. Zato još jedan put hvala svima, hvala obitelji Buljan, čiji sin Ante položio život u toj akciji, i hvala svim pripadnicima 126. brigade Hrvatske vojske koji su sudjelovali u ovoj akciji. No, nikad se ne smije zaboraviti ono najvrijednije što su dali svoje živote za neovisnu državu Hrvatsku. Ja kao načelnik općina Hrvac uvijek ćemo obilježavati to, a ja se nadam i ovoj generaciji koji budu dolazile iza nas da će to uvažavati, da će nastaviti našu tradiciju. Molitvu odrešenja za poginuloga Antu Buljana i sve poginule u Domovinskom ratu predvodio je župnik iz Košuta Don Franko Prnjak. Evo, vidjeli smo kratak prilog, opet rekli bismo isti ljudi, isti ti koji su 90. bili tamo, došli su opet odati počast, bio je načelnik općine Hrvace, pa je bio naš Damir Gabrić u ime županije. Bili su tu obitelj, majka našeg poginulog viteza Buljana. Koliko je ponosno, toliko je tužno uvijek sjeti se tih dana. Ponos je ono što je na prvom mjestu. Sjećanje i tuga zbog života koji je izgubljen od našeg Ante Tusa je svakako ono što oboji taj dan i taj događaj. Lijepo je vidjeti svoje suborce, lijepo je vidjeti ljude koji su u tim teškim i sudbonosnim danima za Hrvatsku bili na prvoj crti i borili se i oslobodili branu Peruču. Isto tako mi je teško ne vidjeti tih novih generacija, mlađih uzrasta koji bi zajedno s nama osjetili svu tu težinu koju smo imali u to teško vrijeme kad se Hrvatska krvlju branila i kada smo oslobodili i branu Peruču. Zato mi je uvijek drago biti tamo, sjetiti se svih tih ljudi i ne dati vremenu da dovede u pitanje jedno takvo sjećanje koje mora biti još više evocirano. Brigadiru, ajmo samo kratko u par rečenica koliko možete skratiti da ne potrošimo vrijeme o kojem ćemo pričati jasno o brani Peruča. Vaš kratko ratni put od 90. pa recimo evo sve do danas. Pa on je vrlo jednostavan. Dakle, u vrijeme opasnosti za našu zemlju, kada su srbočetničke horde počele dakle kucati na naša vrata i ne tražeći dozvolu da ih pustimo u naše domove, i ja sam postao pripadnik Hrvatske vojske. Moja prva dužnost bila je biti zapovjednik prve satnije prve bojne 126. brigade. Nakon toga sam bio zamjenik zapovjednika prve bojne, a u ljeto 92. godine u petom mjesecu sam bio zapovjednik prve bojne 126. brigade. Nakon demobilizacije koja je bila posljedica dolaska snaga UN-a u Hrvatsku, postao sam pomoćnik zapovjednika 126. brigade, tada generala Rahima Ademija, za koordinaciju s teritorijem. Dolaskom snaga UN u Hrvatsku, ja sam postao časnik za odnose sa EZ i UN i taj posao sam radio u uredu Ministarstva obrane za odnose sa EZ i UN sljedećih 6-7 godina i onda sam 1999. godine došao raditi u Hrvatsku ratnu mornaricu, čiji sam djelatni časnik i danas. Da, brigadiru, vratimo se malo na te 90. godine kad se stvarala Hrvatska država. Jeste li mogli pomisliti kakav nas surov, krvav, monstruozni rat očekuje? Ja mislim da nitko na taj način nije mogao misliti. 80. godine su donijeli jednu lepršavost življenja. Usvajali smo određene kulture, bili smo dio svjetskih trendova. Mislili smo kako svijet ide u jednom pravcu drugačijem. Taj užas koji je došao sa istoka, taj monstruozni projekt Velike Srbije je cijele generacije doveo u pitanje i naše živote bitno promijenio.
Nisam mogao misliti da će rat biti tako surov, tako krvav, tako užasan. Posljedica njega je stotine, tisuće, 15.000 mladića i djevojaka koji su utkani u Hrvatsku državu kao nepremostiv bedem svim tim ludostima koje dolaze. Životi nisu vrijedili ništa. Ljudski životi su u tom trenutku postajali nebitni. Bitni su bili metri, kilometri, ideologije i užas. Dakle, monstrum sa istoka je zapravo nama sijao samo užas i morali smo stati na branik domovine, morali smo uzeti pušku i braniti ono što je naše. Kako je brigadiru bilo te 90. godine uzeti pušku? Brojni Cetinjani, Sinjani su se također odazvali zovu domovine, ostaviti doma svoje najmilije i sa puškom na čuku izložit se opasnosti daleko bolje naoružanio je neprijatelju tih dana. Znamo i sami, Hrvatska gotovo pa samo što nije pala. Mislim da je to bilo vrlo odgovorno i vrlo hrabro. Sinj je vrlo blizu Knina, Knin je srce te pobune i svi naši putevi prema Zagrebu su vodili preko Knina. Mi smo doživjeli prve barikade, prve prometnice koje su bile blokirane, prve pretrese, prva maltretiranja. Sve smo mi to doživljavali i proživljavali. I znali smo da u tom projektu smo mi prvi na redu. Ali oni koji su na taj način nas doživjeli nisu znali da u nama živi tradicija, ponos, čast, dostojanstvo koje crpimo iz bitaka naših pradjedova i da smo bili spremni stati na svoje i obraniti to. Nismo se žalili i nismo truda nikada žalili. Situacija je bila vrlo teška. Takav neprijatelj koji ima takvu jednu superiornost u tehnici trebalo je zaustaviti nečim što oni nisu imali. A to je bilo srce, a to srce je pratio razum i politika Hrvatske koja je to vodila na najbolji mogući način. Da, brigadiru, poslije dolaska UNPROFOR-a u Hrvatsku, vi ste postali časnik za odnose sa Evropskom zajednicom i UN-om. Temeljna briga bila je zaštititi, u tom pregovaračkom smislu, zaštititi Branu Perića. Kako su tekli ti pregovori, s kim ste pregovarali? Ajmo se vratiti malo u to vrijeme. To je vrijeme vrlo, vrlo složeno i vrlo zanimljivo. Dakle, od okupacije Brane Peruće od 9. mjeseca 1991. godine na njoj nisu bili oni koji su odgovorni za nju. Dakle, nisu bili djelatnici Hrvatske elektroprivrede koji su upravljali branom i koji su koristeći vodu u jezeru proizvodili električnu energiju i davali vodu za nizvodne hidroelektrane koje se nalaze na slivu rijeke Cetine. Na slivu rijeke Cetine imate impresivan podatak da danas proizvodimo 800 megavata električne energije. Dakle, 1991. godine od rujna mjeseca tamo nisu bili oni koji su kvalificirani za upravljanje branom. Podignuta je klapna, brana je zatvorena, jezero se punilo do samog vrhunca i prijetilo je da će doći do uništavanja, dakle samo uništavanja na brani zbog nesavisnog i neodgovornog upravljanja istom. Brana i elektrana koje su proizvodili struju i davali nam svjetlo i doveli Sinj i cetinski kraj u jedno ljepšo vrijeme i budućnost ranije, tada je uronula u mrak, u tamu, a u njeno srce Brane Peruće neprijatelj je ugradio eksploziv i time pokazao zapravo da je to jedan monstruozan projekt, monstruozna ucjena Republike Hrvatske. I mi koji smo živjeli nizvodno od Brane Peruće, vrlo smo dobro znali što je iza naših leđa i kakva je prijetnja koja može u jednom trenutku prebrisati sve ono što su generacije u Cetinskoj krajini gradile stotine godina, bi nestalo u jednom trenutku. Drago mi je da sada pratim određena događanja u Kaliforniji, gdje jedna brana se urušava, gdje cijeli svijet promatra i gleda taj dio. Takve scene smo mi proživljavali i očekivali smo ih. I zato je to vrijeme bilo vrlo teško. U tim razgovorima smo uvijek isticali na prvom mjestu Branu Peruću, nesavjesno i neodgovorno upravljanje njom, jer njom zapravo istina je nitko nije ni upravljao. Ona je dignuta, je preljevna klapna, jezero se punilo, nitko na njoj stručan nikada nije bio od strane četnika, neprijatelja itd. Prema tome trebalo je puno truda da međunarodna zajednica prihvati odgovornost da dođe na taj objekat, ali u cijelosti nikada zapravo nije prihvatila tu odgovornost, nikada nije uklonila eksploziv iz te brane i nikada nije preuzela upravljanje branom na način koji bi bio normalan.
Da, ima jedna anegdota, rekli ste mi prije emisije da ste u jednim pregovorima bili sa pripadnikom srpske strane, pa je on tražio da nekako pola-pola da koristimo branu, da će on nama dati dio struja, pa ste mu vi odgovorili što? Jednom je bio to dio razgovor, pregovarač je dolazio, ja mislim da dolazi on iz Banja Luke, predstavljao je njihovu tvorevinu, takozvanu Srpsku republiku, autonomnu krajinu. I onda je tražio i neke polove za hidrocentralu reverzibilnu u Obrovcu. Oni nisu ni znali, kasnije su ljudi iz Hrvatske elektroprivrede govorili da je to i bilo. Oni nisu znali upravljati ničim. Ali onda je rekao da mi tamo bi bili, ali da bi onda oni nama dozvolili, da bi nam dali malo oni energije. Oni zapravo nisu znali ništa. I oni nisu upravljali niti jednim hidroenergetskim objektom. Oni nisu znali ono što je bilo, niti mogli su proizvoditi. Prema tome, brana Peruča i hidrocentrala Peruča duboko u mraku, duboko u tami, više od 12 mjeseci, 15-16 je bila kao prijetnja najmonstruoznija stanovnicima nizvodno od sebe. I oni su zapravo samo održavali takvu jednu situaciju ucjene i stanja gdje oni mogu u svakom trenutku dovesti u pitanje živote i standard nizvodno od brane. Brigadiru Vandalo, stručnjaci HEP-a već su ranije predviđali mogućnost miniranja brane, pripremali se za taj scenarij, oni su razradili više varijanti. Kako je bila tad vaša suradnja sa HEP-om? Moja suradnja sa HEP-om je bila odlična. Direktor, dakle, hidrocentrale Peruče je bio gospodin Joško Macan, koji je jedan vrlo mudar, pametan, smiren i odgovoran čovjek, pa i svi djelatnici koji su radili na Peruči su zapravo postali pripadnici Hrvatske vojske i oni su svakodnevno sa različitih pozicija promatrali koliko su mogli branu, hidrocentralu i događaje oko nje. Dakle, svakodnevno smo mjerili vodostaje na rijeci Cetini, nizvodno na Hanu. Sa jezera smo dobijali podatke o vodostaju od strane pripadnika vojnih promatrača koje smo za taj dio zadužili. I oni su imali konstantnu vezu sa djelatnicima Hrvatske elektroprivrede, a tu je gospodin Macan svakako bio na prvom mjestu. Tehnička dokumentacija, tehnički podaci, informacije koje su kasnije bile važne u jednom segmentu kada je se preljevna klapna spustila, svakako spada u zasluge Joška Macana, njegovih djelatnika i časnika vojnih promatrača Marka Nikolasa Greja koji s time spustili razinu vode u jezeru, što se kasnije pokazalo vrlo dobrim i jednim od bitnih elemenata za sigurnost brane nakon eksplozije i rušenja iste. Nakon, kao što smo rekli u uvodu, nakon operacije Masnica, prve napadene akcije Hrvatske vojske gdje su četnici priznali velik broj svojih žrtava i težak poraz, spremalo se ono najgori scenarij. Rekste mi da vas je nazvao Zdravko Škarpa, zapovjednik, i rekao da se četnici grupiraju prema Alebića kuli, da dovlače brojno topništvo. Kakva je bila vaša tada reakcija i odgovor? Zdravko je dragi čovjek koji je pretrpio puno u Domovinskom ratu od vremena kada je napustio Jugoslavensku narodnu armiju, kada je ona dakle postala jugoslavenska okupacijska nenarodna armija, zarobljavanje i odlazak u zatočeništvo u Knin i dolazak sa zapovjednika brigade 126. S njim sam imao odlične odnose i jako smo dobro surađivali i vjerovali da će se neki projekti drugačije ostvariti. Ja sam mu tada jednostavno rekao, zapovjedniče, poklopite, zaustavite, udrite, dakle sve što imate iskoristite, a ja ću što bude trebalo prema UN-u, jer smo imali neke određene obveze vezano za primirja, da se dakle ne krši dakle taj dio dogovorenih primirja, a ja ću to opravdati kako ja to znam. Zdravko je zapovjednik i Zdravko i njegovi vojnici i svi hrvatski vojnici koji sudjeluju u operaciji oslobađanja brane Peruče su odradili briljantno. Da, poslije same akcije neprijatelji su pokušali brigadiru samo miniranje brane podmetnuti Hrvatskoj vojsci, no zaboravili su jedan detalj da je javno u mikrofone naših kolega u cijelu javnost u mikrofon izjavio Ratko Mladić, citirat ću ga, brana je minirana, a ja sam vojnik i kad nešto kažem, onda je to tako. Tu je samo jedna stvar točna, a to je da je brana bila minirana. A to da je on vojnik, to nije točno. On je monstrum. On nema veze sa vojnikom. Vojnik ima drugačiju logiku. Logika koju govori jedan, a naziva sebe vojnikom, a prijeti branom zbog svojih neuspjeha, to nije vojnik. To je točno tako bilo.
i to je korpus delikt najveći. Čudim se i danas u procesima protiv njega zašto se nešto takvo što je užasno ne koristi na najbolji mogući način. Da, ajmo samo kratko, jednog se čovjeka spomenuli, on je bio vaš dobar prijatelj, on je dobro surađivao, recimo to je tako, sa hrvatskom stranom, to je Mark Nikolas Grej, koji je nedavno i odlikovan. Što je točno Mark napravio i kako je bila suradnja sa hrvatskom stranom? Mark je bio, dakle, pripadnik vojnih promatrača Ujedinjenih naroda. Temeljem određenih rezolucija UN-a, dolazak snaga UNPROFOR-a u Hrvatsku, na jednoj i drugoj strani koje su tada imale crtu bojišnice su bili raspoređeni vojni promatrači. Na strani Hrvatskoj u mjesto Košutama su bili promatrači Ujedinjenih naroda, među njima je bio i Mark Nikolas Grej. Ta godina 92. nama je bila zanimljiva u Sinju jer smo htjeli organizirati i Alku, dakle ne dovesti u pitanje njeno održavanje, pa smo i njih također koristili različite, dakle, diplomatske kanale kako bismo osigurali provođenje Alke. U tom vremenu je i Mark, često puta se svakodnevno dolazio u moj ured kao predstavnik vojnih promatrača Ujedinjenih naroda. U moj ured su dolazili predstavnici Međunarodnog crvenog križa, predstavnici, dakle, Evropske komisije, tada smo ih popularno zvali sladoledari, dolazili su predstavnici, dakle, mnogih organizacija vladinih i nevladinih. Mark je temeljem razgovora koje smo i vodili i određenih stvari spoznao da se nešto što bi trebalo biti vojnički, jer je on bio vojnik, a malo prije sam spomenuo Mladića, kako se sa Branom Perućom služi za svoje vojničke neuspjehe. Gospodin Macan i ljudi iz Hrvatske elektroprivrede su mu jasno objasnili o čemu se i kako radi. On je spustio preljevnu klapnu, smanjio se pritisak vode nakon nekoliko dana i tjedana u jezeru i to je u konačnici pomoglo u jednom dijelu da brana ne bude razrušena na onaj način na koji je to neprijatelj zamislio. Da li je druga strana, ova neprijateljska, znala da Mark Nikolas Grej je napravio to što je napravio, spasio, recimo to tako, pravi kulturocid, ekocid, i kako je bila njihova reakcija na to spuštanje brane? Po onom što su oni činili u tom trenutku i kada su napuštali branu, kad su imali žrtve, tad su naišli na određene protivtenkovske mine koje su postavili pripadnici Hrvatske vojske. Oni su njemu zabranili dolazak. Međutim, kada su bili Kenijci na brani, ja sam znao dobro od poručnika Farije Muhameda, da oni nisu zadovoljni da dolazi Mark, jer je Mark uvijek dolazi i nešto je tražio, a određene stvari je dovodio i kod gospodina Macana i dakle on se uvijek informirao što i kako treba učiniti. Normalno da druga strana nije bila sretna zbog njegovih uvijek dolazaka. Da, sve je dobro kad se dobro završi, pogotovo na ova Blitzkrieg akcija. Rekste mi da su vas kontaktirali i svjetski moćnici, čudili se da hrvatska vojska može u tako kratkom periodu osloboditi i izvesti ovu operaciju, a o samom značaju akcije govori podatak da je prvi hrvatski predsjednik, naš vrhovni dr. Franjo Tuđman, odmah po oslobođenju Brane Peruća osobno se uvjerio, obišao tunel i bio zaprepašten svim onim što je moglo kasnije se dogoditi. Ja ovom prigodom moram nešto reći. Često mi se puta čini da i moji ljudi u Sinju, u Cetinskoj krajini, koji su živjeli te sudbonosne dane sa Branom Perućom kao prijetnjom koja ih je trebala stići kao kazna velika, da ni oni nisu svjesni i da ne znaju svi dovoljno da je Brana nakon miniranja koje su izveli četnici u cijelosti uništena. Na mjestu gdje je bila Brana Peruća, djelatnici Hrvatske elektroprivrede i Hrvatske države su nakon toga izgradili novu branu. Dakle, monstruozan projekt od početka do kraja je proveden. Od miniranja, eksplozije i uništavanja. Zahvaljujući, dakle, dvijema stvarima. Prvo što je vodostaj bio niži nego što je trebao biti po njima. Briljantnoj i brzoj akciji Hrvatske vojske koja, dakle, oslobađa branu Peruću. Treće, hrvatskim inženjercima i svim civilnim predstavnicima koji su tada imali opremu, kamione, bagere, buldožere, koje je general Rosso i gospodin Putanec koji je došao iz Hrvatske elektroprivrede u toj noći mobilizirali da zasipamo kratere koji su se pojavljivali na brani. To je bilo jedno užasno stanje. Pa vi sad gledate u Ameriku, tamo gdje su uprte oči svjetske javnosti na jednu branu, pod puno svjetla ljudi rade. Mi smo radili u tami. I mi smo radili tada taj posao pod topničkom vatrom neprijatelja.
Oni su stalno nas gađali dok smo mi borili se da spasimo branu od potpunog uništenja. I to je prava istina. Brigadiru, ako se ne varam, rekste mi jedan podatak da je brana čak 300 metara široka, 60 metara visoka i tako. Brana vam je kao jedno brdo. Brana kroz sebe ima jedan tunel koji oni nazivaju galerija. To je srce brane koji prati prirodnu konfiguraciju terena koji je. I kad dođete u njega, onda vidite što je to. To je, ja sam imao prilike uvesti puno ljudi unutra i biti sa ljudima koji su radili na njenom obnavljanju. To je užas, to je katastrofa. Toliko eksploziva koje je tu eksplodiralo. Dolje je dakle brdo jedno koje je široko, može biti više od 300 metara, koje je visoko 60 metara. To vam je brdo. I to je brdo je bilo iza sebe imalo 500-600 milijuna kubika vode koja je mogla prijetiti da se kao jedan veliki val, kao jedan tsunami obruši na taj prostor. Cetinski kraj i sve nizvodno do Omiša nikada više ne bi bilo ono što je bilo. Svi životi, sve generacije na tom prostoru bi prestale imati iti jedan element sjećanja. Kompletna infrastruktura, naselja, gradovi, hidrocentrale, sve bi to bilo zbrisano i sve bi to nestalo. I to je bio taj monstruozni plan koji je proveden. Dakle, on nije bio samo prijetnja i zamjena, on je proveden. Na našu sreću, zahvaljujući našem čovjeku, brigi, volji, želji, žrtvi, on je spriječen da dođe do kraja. Čovjek koji je optužen sa hrvatske strane, Đukić, njemu se upravo sudi za branu Peruća. S njim ste se susreli oči u oči, ako se ne varam, bili ste svjedok na nekoliko suđenja. Taj proces se vodi na našem županijskom sudu protiv Đukića i drugih. Dolazimo i svjedočiti o razmjerima jednog ludila koje je vladalo kod naših neprijatelja. Kada u njihovim glavama zapravo nije bio mozak, nego tko zna što. Jer na taj način dovesti u pitanje sigurnost tisuća života, imovine i svega onog što je vrijedno, zaslužuje i osudu. Ja sam rekao ono što sam znao i ono što sam imao informacije i mislim da će odgovorni za taj projekt biti i osuđen. Da, jedan podatak koji svijetu nikad neće ući u glavu, a i dosta hrvatskih ljudi je bilo skeptik, sve te godine po tradiciji se ipak trčala Sinjska alka, simbol otpora neprijatelju, onda turskom, osmanijskom, sada srbočetničkom, samo nekih 5, 6, 8 km dalje. Jesu li svjetski moćnici znali da su haubice, topovi, tenkovi se upereno prema Sinju i mjestu održavanja same alke? Viteško-alkarsko društvo je ne samo po imenu viteško, ono je stvarno viteško. I u tim godinama rata alka je se trčala upravo kao znak otpora, prkosa, dostojanstva, ponosa. 92. godina je bila posebice zanimljiva zato što su neprijateljski topovi i tenkovi bili na dohvat Sinja i oni su mogli sa tim topništvom, čak i srednjih kalibara, gađati grad Sinj. Održati alku u tim uvjetima nama je bio imperativ. Mi smo time htjeli pokazati svoju sposobnost i mogućnost da možemo i to učiniti. Normalno da smo kroz društvo i svi drugi koji su u tom trenutku u Hrvatskoj promišljali alku, željeli je organizirati. Dovodeći, govoreći o stotinama predstavnika različnih međunarodnih zajednica, država, veleposlanstava, UN-a, snaga ovih i onih, i tražili smo normalno od snaga UN-a da vrše pritisak na neprijateljsku stranu, da dovede u pitanje taj njihov odnos i da možemo organizirati alku. Jedna zanimljiva priča, kad bi ja to sad rekao, je da su oni jednom došli na razgovor kod nas i rekli, pa znate, Srbi vam imaju ovi, s druge strane, namjeru da organiziraju alku u Koljanima. Šta vi mislite o tom? No, ja sam se nasmijao i rekao, pa neke organiziraju. Oni to niti su mogli, ni znali, niti su imali za to nikakve uvjete, ni preduvjete. Niti su ikada živjeli alku. U mom alkarskom kraju taj prostor i nije dio te priče o alci. Oni nikada i nisu bili oni koji su sudjelovali u alci na takav način, jer oni su i u dolasku i u ratu sa Osmanlijama, koji su oni doveli, zapravo izgubili
predali se i nisu pružali taj otpor. Dakle, u alkarskom kraju oni i nisu ti. Prema tome, to je priča. Ali smo mi organizirali Alku i sve godine rata Alka je organizirana na ponos svih u Hrvatskoj. A danas sam sretan što mogu reći da ćemo Alku ove godine organizirati u Vukovaru i da ćemo time reći hvala Vukovaru za njegovu žrtvu i za njegov doprinos oslobađanju Hrvatske i mi ćemo zato ove godine organizirati Alku u Vukovaru. Evo, tamo sam vas htio to upitati u posljednjim minutama emisije. Mislim da je 6. svibnja termin, to je počasna Alka koja se samo tri puta, ako se ne varam, u svojih 300 i nešto godine trčala van Sinja. To ste počasni, nema slavodobitnika, nego smo rekli da je samo pobjednik. Evo, kratko samo par detalja. Ako se ne varam, naša predsjednica, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, je pokroviteljica te Alke. Grad Vukovar je barem to zaslužio. Ovo nije jasno bila tema toga, ali evo kad se to dogodilo, meni je kao čovjeku koji živi u tom prostoru i koji živi s tim društvom veliko zadovoljstvo zaista reći da će se Alka organizirati i uprizoriti u Vukovaru i da ćemo time zaista reći hvala Vukovaru. Vukovar se dao za Hrvatsku, Alka će se dati za Vukovar i mi ćemo 6.5. imati Alku u Vukovaru i pozivamo sve zainteresirane da budu zajedno s nama i da na taj način kažemo još jednom hvala Vukovaru. Da, gradonačelnik Vukovara Ivan Penava bio je tu na razgovorima, bili ste i vi kod njega. Vjerujem da su svi detalji već pripremljeni i da će to biti jedna prava, recimo to tako, fešta. Ja nisam sudjelovao u tom na taj način. Predsjednik društva je ona osoba koja vodi brigu o društvu i predstavlja ga zajedno sa svojim najbližim suradnicima i dogovara te detalje. Nadam se da ću dati svoj doprinos kao i svaki čovjek koji živi u tom prostoru. Želja mu je da jednom to da. Ovo je znači četvrti put da se Alka na taj način organizira izvan Sinja i mi koji smo suvremenici toga vjerujemo da je to najveći razlog, najbolji i mi smo zbog toga upravo sretni i ponosni. Da, brigadir, moram vas to upitati. Vi ste još uvijek aktivni sudionik, pripadnik Hrvatske oružane sile, pripadnik se Hrvatske ratne mornarice i vaš zapovjednik je nedavno bio također ovdje gdje ste sad vi u našoj emisiji. Trenutno aktualno ovo pitanje je vojni rok, civilni rok. Kratko, vaše osobno mišljenje. Ja moram samo reći jednu stvar, vrlo je ona zanimljiva. Nema civilnog vojnog roka. Ima samo vojni rok. Dakle, ne možete govoriti o civilnom vojnom roku jer to je tema koja nije dobra. Mi danas živimo u vremenu ugroza sa svih strana i vidimo da nema točke na svijetu koja ne nosi u sebi nemire, probleme, da mogući krojači karata ponovno drže škare u svojim rukama, ne samo radi prijetnje te. Mi nemamo danas dakle ročni sastav vojni, mi imamo profesionalnu vojsku koja je takva kakva je. O tome da li ćemo imati ili nećemo imati vojni rok, će hrvatska javnost progovoriti. Živimo u demokratskom prostoru, demokratskom uređenju gdje građani trebaju na taj način i govoriti. Osobno mislim da je mladićima i djevojkama, danas govorimo o spolnoj dakle, jednakosti, da je dobro da prođu, da se upoznaju sa određenim mogućnostima, vještinama i da sutra mogu biti u prilici dati svoj doprinos ukoliko njihovi životi i slobode budu ugroženi, jer ja znam i 1991. godine nitko nas nije obučavao i nitko nas nije pitao da li hoćemo. Mi smo to htjeli, znali i učinili. Evo, zadnje pitanje, bolje rečeno, samo ću vas parafrazirati. Kad sam vas u pripremi emisije upitao koji su to dani najljepši u vašem životu, jasno, uz veselo, razagano djetinjstvo, pa poslije došla i obitelj, jasno, rekste mi da su to dani ponosa i slave 91. 95. da ih ne biste za ništa zamijenili u životu. Te godine ponekad razmišljam kao da mi ih je netko ukrao, kao da ih nisam živio. Nisam ih živio očito normalnim životom koji žive ljudi tog vremena i generacija. Rat je počeo, ja sam imao 30 godina, dvoje male djece, godinu i dvije. Međutim, to vrijeme, to iskustvo, to zajedništvo, tu ljubav, tu spremnost na žrtvu, to opraštanje, razumijevanje, podupiranje, tu snagu, tu energiju, vjerujem da nikada nitko ne može na taj način doživjeti. Vjerujem da Hrvatskoj i danas treba takva snaga, takva energija.
da može ići naprijed još većim koracima, da na tim temeljima koji su učinjeni u tom trenutku 1991. 1995. godine možemo izgraditi još bolju, još ljepšu Hrvatsku državu. Brigadiru, evo na kraju smo emisije. Hvala vam od srca. Pozdrav vama, Sinjanima, Cetinjanima, pozdrav pripadnicima Hrvatske ratne mornarice, pozdrav svim pripadnicima Hrvatske oružane sile. Hvala vam još jedan put. Hvala vama i laku noć. Evo, cijene gledateljice, poštovani gledatelji, pričali smo o Brani Peruća. S nama je bio brigadir pobjedničke Hrvatske vojske, još uvijek aktivni pripadnik Hrvatske ratne mornarice, Vlatko Bandalo. Za kraj pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, obitelji poginulih hrvatskih vitezova, pripadnici Hrvatskog vijeća obrane, domovinskoj iseljenoj Hrvatskoj. A na koncu, jasno, kao i uvijek, pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, gdje god da ste.